Najbolji koncert ove godine. Yeah. Imaš olovka cet? Imaj. Gdje piješ? 12.3. u Šamroku. Subota. Ne možeš da red. Nekad smo ispred skenderije, brzili start za lovu materijali svijet. Nekad smo Ardane rokali, vikali pis i išći nam ljet. I nemoj to više raditi. Adima, da više nema dobre zike zbog pojave ružih markera.